o kojim je bilo potencijalnim koalicijskim kombinacijama riječi jučer na sastanku, ako ste o tome govorili, i da li postoji mogućnost, ako će to značiti u nekoj matematičkoj, teoretskoj mogućnosti preuzimanje vlasti, da li bi to došlo u obzir koalicija sa Mostom? Koalicija sa Mostom ne bi došla u obzir, točka, ne moram tu više ništa reći. Što se tiče kombinacija, razgovarali smo naravno prvenstveno SDP-u jer je to i konkretna ponuda, odnosno upit koji je došao sa njihove strane. I isto tako zato što su nam vrijednosno na toj ljestvici najbliži partner. S druge strane, naravno da smo razmatrali, kao što je kolega Tomašević i rekao, gledali smo naravno i u tom istraživanju, ali i sami smo naravno argumentirali kako bi izgledala velika koalicija od centra na lijevo, dakle od centra na lijevo, to ne uključuje nikog sa desnice, ali isto tako, dakle, vrlo su slični rezultati, niti ta velika koalicija nema pozitivnu sinergiju. Tako da, zapravo smo se fokusirali na to kako mi izlazimo na izbore i donijeli odluku ovako kako smo donijeli.